Zdravo, zdravo, dragi moji. Dobrodošli nazad. Veliki pozdrav. Ja sam dalje od sebi, od tebi, od nas. I teško mi je više voditi rat života. Kad se moja nježna mladost pretvorila u proljeće, shvatio sam da sam se uzalud borio protiv života. Da sam bar živio prije milijun godina. Samo za tebe bi carstvo izgradio. I nazvao bi te kraljicom i gospodaricom srca mog. Unesi nadu i svjetlo u moj život ponovo. Volio bih da mogu vratiti vrijeme, da opet mislim na tebi, meni i na nas. Da mogu poželjeti više i sa ljubavlju. Da se ponovo rodim, uz meni budi, da te volim. Veliki pozdrav.